Mislim da u tome dosta uspijevamo. Dalje,
bio korak, to je ove godine i napravljeno, a neku pripremu smo vršili više od par godina u sportskom i kulturnom smislu. To su aktivnosti oko grada Domovara, koje je rezultiralo time da smo ove godine u četvrtom mjesecu potpisali svečano u gradu Domovaru sporazum o prijateljstvu. Evo, gospodin gradonačelnik je tu danas s nama. I to nam je izuzetno drago iz dva razloga, jer opet pratimo aktivnosti naših županijskih čelnika koji su sa Pečukom, odnosno županijom Baranja, bratimili, a Domovar je na granici sa županijom Tolna i Baranja i prirodno naginje gradu Pečuku kao centru. A drugi razlog je da je prvi turisti u Naviru, znači od stranaca su Mađari. Prema tome, nekako strateški je pametno se povezati sa određenom mađarskom sredinom, razvijati te odnose i na taj način nekako doprinijeti našim daljnjem razvoju. I zadnje, ali po nama najznačajnije, to su odnose sa gradom Zagrebom. Znači, dugo godina te odnose razvijamo, dugo godina načelnik grada Zagreba dolazi kod nas, uvijek nas podržava i posjećuje. I nekako je to kulminiralo time da smo tražili jednu gradsku četvrt u Zagrebu. To nam je bio težan zadatak, da vam budem iskren, s obzirom da nema gradske četvrti iz kojeg ne dolaze vikendaši iz grada Zagreba u Vir, ali imali smo određene ljude porijeklom iz Vira, koji su dosta aktivni u gradskoj četvrti Gornja Dubrava. To je bila neka poveznica i odlučili smo da to bude Gornja Dubrava. Mi smo na općinskom vijeću donijeli odluku o tome. Gradska četvrt Gornja Dubrava je na svom vijeću gradske četvrti isto tako donijela o tome odluku. Da idemo u osnivanje prijateljskih odnosa. Bili smo podržani od gradonačelnika grada Zagreba Milana Bandića u toj inicijativi i čekamo sad gradsku skupštinu da potvrdi to. A onda da svečano ja i moj kolega Milan Bandić potpišamo tu povelju o prijateljstvu. Znači, sa četiri grada i općine razvijamo te odnose i to će se nastaviti, znači sa drugim državama i drugim sredinama. I posebno ponosim na to da su oni danas s nama, da zajedno s nama dijele sve dobro što je vidno za desilo u proteklih par godina i da smo u njima imali prijatelje i partnere. Što reći u proteklih par mjeseci, odnosno zadnjih godinu dana kad smo bili tu zajedno? Mislim da ste svi svjedoci koliki je napredak napravio. Znači, svi ste sad došli sa jednom modernom prometnicom u Viru. To je jedan nezamisliv iskorak. Ja mogu slobodno reći, jer svi ste vi da sad dolazili u Viru, vi ste znali i vidjeli ste što je to problem proći kroz Nin i proći kroz Privlak. Sad ste došli sa jednom prometnicom praktično profila polu autoceste. I mi smo sa svojim županijskim središtem, evo tu je zamjenik gradonačelnika, mi smo sa svojim županijskim središtem povezani praktično do 20 minuta. Imamo strašnu razvojnu predispoziciju da postanemo zadarsko kupalište, zadarsko šetalište, zadarsko odmorište i mi ćemo tu šansu sigurno iskoristiti. Znači, ovu cestu koja nije koštala malo, koštala je 100 milijuna kuna, ona je za čitav zapadni dio županije. Ona rješava i problem Petršana i Zatina i Nina i Privlake, ali ona je prvenstveno virska cesta. Znači, mi ćemo tu virsku cestu iskoristiti i ja zahvaljujem Vladi Republike Hrvatske da je prepoznala problem prometa prema Viru i da je investirala u protekle dvije godine tolika sredstva i da je riješila čepove, da je osigurala sigurnost u prometu i da je napravila razvojnu predispoziciju za otok Vir i općinu Vir. Isto tako, pomagali smo nam cjevovodu koji se približava kraju, znači riješili smo od četiri faze, tri faze. Mislim da me direktor vodovoda, on je tu među vama, neće demantirati, ali voda na Vir će dolazi ili krajem 2011. ili početkom 2012. Znači, mislim da u siječnju 2012. ćemo ponoviti ovako sličan skup i zajedno pustiti špinu, ono što se kaže, vode na Viru. Znači da u 21. stoljeću, pa dugo godina priča o vodi na Viru, konačno će voda na Vir doći i 50.000 ljudi koji jesu u srcu sezone u jednom danu na Viru će konačno dobiti vodu. To je milenijski projekt, to je projekt koji će nas lansirati tamo gdje nam je mjesto, iako sa svim ovim problemima koje se mi nosimo tokom novih godina smo se izborili, mislim da smo došli jednu dobru poziciju,
da smo na dobrom tragu i dobrom putu, to kazuju i brojke. Znači, mi smo turistički rekorder Zadarske županije i u sedmom predsjedniče općinskog vijeća, poštovani vijećnici, poštovani načelniče općine Vir gospodine Krapoviću, cijenjeni uzvanici, dame i gospodo, ja srdačno pozdravljam ime Zadarske županije u svoje osobno ime i u ime ovdje prisutnog mojih suradnika iz Ujo, posebno Fabijana, ravnatelja županijske uprave za ceste. Evo, kako je kolega Žepina rekao, on je imao jedan kratak prikaz svih onih aktivnosti koje su se provodile ovdje na području ove vaše jedinice lokalne samouprave. Taj kratki prikaz je trajao 22 minute. Znači, ako je to kratko, onda evo ja moram naznačiti da sam impresioniran sa ovime što ste vi napravili. Redovito sam ovdje prisustvuje nazočim vašim svečanostima i evo, ne čudi me da ovaj entuzijazam kojega pokazuje ova općinska uprava i rezultira ovakvim postignućima. Posebno mislim da sve nas može impresionirati ovaj rast proračunskih prihoda kojega ovdje ostvarujete. Ja bih se htio osvrnuti na nekoliko samo elemenata koji u stvari dotiču ulogu županije ovdje u razvoju ovoga vašega kraja. Prvo bih htio reći da ova cestovna poveznica Vira sa županijskim središtem i općenito sa emitivnim tržištima sa Hrvatskom jest jako važan jedan korak, što ste vi, gospodine načelniče, rekli, iskorak koji će u stvari razvojnom smislu učiti daljnje investiranje na vašem potoku. Uvjeren sam da ćemo, evo, iako smo možda to trebali i prije ostvariti, za sljedeći dan općine ovdje moći govoriti o tome da je riješen problem vodoopskrbe. Smatram da u Zadarskoj županiji jednostavno ovo je možda, ne znam kako bi se izrazio, ali ne bi da neko to kao nekakvu packu tumači, ali ako za vrijeme ljetnih mjeseci na otoku Viru boravi oko 50.000 ljudi i više, a da do sada ovaj otok nema riješenu vodoopskrbu, stvarno nije na čast nama koji upravljamo na onim višim razinama vlasti. Vama načelniče svaka čast što ste učinili mnogo toga u prostorno-planskoj dokumentaciji, što ste uskladili vaš prostorni plan sa županijskim prostornim planom, što ste uspjeli učiniti to da se mogu pokrenuti svi ti projekti i da mogu oni biti realizirani. Htio bih i ja se posebno osvrnuti na turizam o kojem ste ovdje najviše govorili. Smatram da o kadrovskim rješenjima, to jest o gospodinu Zdenku Mičiću kojeg ste spomenuli, ne treba dvojiti da će to značiti jako veliki podstrek razvoju turizma na vašem otoku. Želim vas pohvaliti radi toga što ste jedna od rijetkih jedinica lokalnih samouprava koja imate svoj strateški plan razvoja turizma. To nemaju niti mnoge druge i na višoj razini strukturirane jedinice regionalne samouprave, reći ću i tako. Mislim da raspolažem podatkom o broju turista o broju turističkih noćenja za 22. kolovoza, ispravi me Kristina ako sam u krivu. Bili ste ostvarili oko 850.000 noćenja na taj dan, a sada u ovih tjedan dana ste ostvarili ukupno oko 900.000 noćenja. Dobro, to je oko 40.000 noćenja u samo jedan tjedan. E, kada ćemo tih 40.000 noćenja preračunati u broj turističkih dolazaka, to iznosi oko 7.000 turističkih dolazaka. Ako
ćemo to preračunati u ukupnu turističku potrošnju na razini Hrvatske, to bi iznosilo oko 5,5 milijuna eura, a od toga iznosa ovih 7 dana turisti su na Viru potrošili nešto malo manje od 4 milijuna eura. To Kristijan kao turistički stručnjak, Ljetina, pogotovo gospodin Ličić, znade jako dobro. Zato, evo, mene veseli to da na otoku Viru koji je brojio prije 10 godina svega oko 1500 stanovnika, a danas broji oko 3000 stanovnika, sigurno znači da nije rezultat toga samo prirodni prirast u stanovništvu, nego atraktivnost samoga otoka. Male su otočne sredine koje su toliko atraktivne, pa znači povećavaju broj stanovnika u jednom tako kratkom razdoblju. Dobro, ne bih htio pretjerivati, smatram da sam vas sasvim dovoljno pohvalio, zaslužili ste pohvale. Želim da vas i u buduće vaš zaštitnik, kneževski sveti Ivan Krstitelj, čiji spomendan smrti vi obilježavate i stavite kao svoj dan i dalje čuva, svim žiteljima općine Vir želim znači čestitati dan općine. Hvala vam. U ime gradova prijatelja, pozvao bih gradonačelnika grada Dombovara, Lorana Stavu, da se obrati s nekoliko riječi. Ja bih prije nego što se gradonačelnik, s obzirom da je gradonačelnik profesor ruskoga, ali on će pokušati improvizirati na hrvatskom. Pa probuj. Poštovani gospodine, gradonačelniče, dragi gosti, dragi Virani, dozvolite najprije da se zahvalim na pozivu prigodom ovoga dana, znajući da je on za vaš prazničan. Tako se i mi, Dombovarci, osjećamo 1. travnja godišnjice kada je Dombovar dobio status grada. Ove godine smo slavili jednodnevnim praznikovnjem 41. rodni dan našega grada. Istaknuti trenutak svečanosti je bio kada smo sa Kristijanom doma u Mađarskoj ispred okupljenim Dombovarcima potpisali dokument u partnerstvu daju nam gradova. Sada smo pak došli k vama da ovo partnerstvo i u vašem prisustvu, u prisustvu Birana, tako da opriličimo. Vjerujem da su mnogi od vas već čuli za Dombovar i u našem partnerstvu. Moja prva asocijacija u vezi Vira je nogomet. Tko me poznaje, zna da sam zaljubljenik sporta prije svega nogometa. Ne prođe srijeda da sa starim prijateljima nje na večer ne odigram nogometnu utakmicu. Moja obitelj i prijatelji već znaju da bi za srijedu na večer u Zalud organizirali bilo što, jer je ono za mene rezervirano za nogomet. Mišljenja sam da strast za sportom, posebno igre loptom, imaju moć da povezuju ljude i stvore prijateljstva koja možda bez njih ne bi ni postojala. Sport, odnosno nogomet, je sigurno jedna od poveznica naših dvaju gradova. Često se sjetim ugodne večeri u našem tek obnovljenom domu kulture kada smo slušali klapu Vir. Mnogi me pitaju kada će opet doći. Stoga koristim priliku te pozivam klapu Vir da naš ponovo posjete u našem gradu. Drago bi nam bilo da dođu. Dozvolite mi da se malo vratim i vremenu. Naime, u srpnju prošle godine je
poglavarstvo grada Dombovara donijelo odluku da ovo naše već postojeće prijateljstvo uobliči kroz ugovor i partnerstvo. Sa stanovnicima vašega mjesta su stanovnici, poduzetnici te civilne organizacije iz Dombovara već godinama u kontaktu. Spomenuti ugovor o partnerstvu znači prednost za naše gradove koje možemo u budućnosti proširiti kroz kulturne programe i kroz kontakte naše omladine. Ovome će zasigurno pomoći i zastupništvo hrvatske manjine pri poglavarstvu grada Dombovara koje je povezinja dviju nam nacija. Pretpostavljam da je većini prisutnjih poznata činjenica da već niz godina njegujemo prijateljstva i sa gradom Ogulinom. Sa njima je naša već tradicionalna razmjena učenika na ljetovanju, nažalost, ove godine izostala, ali se nadam da će naša djeca u buduće ponovo imati priliku upoznati Ogulin, Srce ili čak Vir. Čujemo u zadnje vrijeme dobre vijesti iz svijeta. Izgleda da se konačno razišla magla koja je obavijala priključanje Hrvatske u Europsku uniju. Zajedničku članstvo u europskim organizacijama pruža još veće mogućnosti za produbljenje našeg partnerstva te organizaciju zajedničkih programa. Mišlim da je ovo naše partnerstvo obostrano. Naime, i mi znamo i želimo pružiti onoliko koliko dobivamo. Možemo pružiti vrijednosti koje mogu biti na korist stanovnicima našega grada partnera. Naše će kulturne vrijednosti do njih doprijeti posredovanjem naših javnih osoba na kulturnom i političkom planu. Preko njih će dobro od naš stići do vaš. Hvala što ste me poslušali. Hrvatska, mi svakodnevno dobivamo pohvale iz Hrvatska ili inozemstva.
Mi smo na to ponosni, ali uspjeh Zadra, kako u turizmu, tako u svemu ostalom, i takako ovisi o svim dijelovima naše županije, prekrasne, i tako da svaki uspjeh Vira, mi mu se radujemo i znamo da je dio tog uspjeha obrađen i uspjeh Zadra. Tako će sigurno biti u budućnosti. Ja sam iznenađen ovim ogromnim brojkama, broja noćenja gotovo 10.000, sam morao malo ispraviti, čini mi se da ipak niste još digli Zadar je prešao milion prošle godine, ali u tijeku prešlite Split, jer Split ima značajno manje noćenja od Zadra, ali bit će mrtva bitka očito u buduće, bit će ovoga, zapravo to nije bitka, nego to uspjeh i Zadra i Vira. Ja još jedan put govorim uspjeha svima, i načelniku, i vijećnicima, i svima koji su doprinijeli razvoj Vira, tako znači razvoj Zadra i čitave Hrvatske, i živio Vira opće Vira. Na kraj pozvao bi našeg dugogodišnjeg prijatelja, gradonačelnika Zagreba Milana Bandića, da to pratite par minuta. Evo, drago mi je da smo zajedno četiri dana, zadnja četiri dana, dva puta u Zadarskoj županiji, u Poličniku prije četiri dana. Prično sam u Poličniku gledao. To znači da dobro ide Zadarskoj županiji i općinama Zadarske županije. Ja sam impresioniran, ja sam prijatelj sa mojim prijateljem Kristijanom Kapovićem, pa sam impresioniran što ste radili zadnjih godina na polju prometne komunalne infrastrukture i ovo sve što skupa što ste planirali. Posebno da imate plan 40-45% više prihoda nego prošle godine. Kada jedinice lokalne samouprave bilježe negdje 20-30% manje prihoda, ovo je jednostavno za nevjerovat, ali je točno. Hvala i čestitam vam. Čestitam vam na dobroj suradnji sa županijom, jer bez županije i institucijama države ne bi ovo napravilo. Ja ću vam ispričati jednu anegdotu. Ja dolazim danas, jurim, došli smo za Vijure, i ulazim od Nina i kažem, zove Kristijana, imam još 12-13 km. Ono piše tabla 5 km. Sad ja vidim šta je ovo, što je sad zalutno, jer ne idem često. I vidim nova cesta, ko magistrala. Čestitam svima koji su to napravili, jer mislim da se trebamo veseliti našim zajedničkim uspjesima. Mi ponekad ne znamo u Hrvatskoj veseli ni svojima, a kamali tuđim uspjesima. Ali to su sve naši uspjesi, ja vam od srca čestitam. Ovo sve što sa Zagrebom radimo i sa Gornjom Dubravom, mojim kolegom i prijateljem Varator, ja sam svesrdno podržao i podržat ću. Još jednom svim Virankama i Viranima čestitam dan grada i zaštitnika Svetog Ivana. Hvala vam. Hvala vam. Evo za kraj, zahvaljujem se svima prisutnima na dolasku, zahvaljujem se što ste bili strpljivi da poslušate se tu i sad vas pozivam, znači na svečani domjenak i naš općinski restoran, Kotarimu, da se družimo do poslovne koncepte stacije, a nakon toga je koncept gospodin sve gospodin. Pa evo. Kovo mi je vaše ruke.
išli te